Poštovani slušatelji, prošli put sam obećao da ćemo govoriti o središnjoj molitvi, a to je Oče naš. Rekoh već da stručnjaci govore kako je Oče naš zapravo čitav Novi Zavjet, čitavo Evanđelje, kako je ono središte i kako iz Oče naša možemo iščitati sve što Isus govorio i sve što treba držati. Osim toga, Oče naš je molitva koju je prvu Isus molio. I kad usta staviš taj Oče naš, ti se sjećaš, on je tako izgovarao, prvi. To su njegove riječi. Doslovno njegova molitva. I onda osjećaš kako više ne moliš ti sam, nego on s tobom i u tebi. Oče naš je osim toga spoj Isusa i Oca Nebeskoga. Isus kaže, i Otac smo jedno, tko vidi mene, vidi i Oca. Prema tome svaki puta kad moliš Oče naš, čitavo presveto trojstvo je s tobom. I u tome je ljepota. Ali pokušaj možda polako ići korak po korak, dio po dio Oče naša. Prvo što je Oče našu, što me toliko fascinira, a to je Oče naš. Oče naš. Kad se pitam što su naši očevi, ništa. Otac te neko vrijeme odgaja, otac te daje novac i sve, a onda ti odrasteš, odeš od oca, oženiš se, udaš se, ideš u život, imaš svoj život. Otac ti umre, ti ostaješ, ništa ti ne fali. Naši očevi su bili samo posrednici, ali ne oni koji su uzrok našeg nastanka. Nisu naši stvaratelji, nisu oni odlučili da se mi rodimo, oni nisu nas ni očekivali, oni nisu ni znali da ćeš se ti roditi. Otac je primio tebe, a da uopće ne zna odakle si došao, ti nisi njegov, nije te on naručio, nije te napravio. Nije te dakle nikako mogao na bilo koji način dobiti kako on želi. Dok Otac Nebeski je upravo sve. On je odlučio, on te je dao, on te načinio, on te stilizirao, on ti dao tvoje zadaće, on te poslao. To je jedno dakle, jedan strahovit cilan pogled. Pa sve što jesam to od jednog oca. Isus me uči da samo njega nazivam ocem. Znate što je zanimljivo i zapamtimo to. Isus kaže, nikoga ne nazivajte ocem. Isuse dragi, zašto? Zapamtite, nikoga ne nazivajte ocem. Jedan je vaš otac. Zanimljivo. I toga budimo svjesni. Kad kažem Oče naš, onda znam da samo je On moj tata. Da je odluka o meni samo na njemu. Pa što god ja proživljavao ovdje u ovom logoru smrti, u ovom progonstvu, dolini suza, On je mene tu poslao i On zna što je sa mnom. Koja ljepota još u tome kad kažem Oče naš? U ovome što ja znam. Moja familija je tamo kod oca. Kad ja kažem Oče naš, onda ja znam, to je moj Otac Nebeski, ali to je cijelo čovječanstvo koje zna njega zvati ocem. To je cijela moja familija, to su sve moja braća i sestre. Zamisli, poštovani slušatelju, da si u logoru negdje, da si u zarobljeništu, da su te negdje prognali. Ti znaš, tvoj otac je tamo, tvoja braća i sestre su tamo kod kuće. I ti onda možda pišeš pismo, dragi oče, užasno mi je, boli me sve, ne znam kako ću izdržati. Znaš, imaš oca koji ti može pomoći. I znaš da će ti braća i sestre zaplakati na tom i reći, da, znamo kako ti je, izdrži, ali vratit ćeš se kući. Vratit ćeš se jednog dana. Ja znam dakle da je moja familija tamo kod Oca Nebeskoga. Ja sam tamo rođen, ja sam tamo začet, ja sam tamo došao na svijet. Ja tamo idem. Ja nemam gdje biti drugdje nego kod kuće. Pa znate šta znači kad je netko u zatvoru negdje, pa je pušten pa sad ide kući.
koliko ljepote. Sad ide kući. I kuća je rekao, kući. U svoju domovinu, u svoje selo, u svoju kuću. Zagrli oca i majku i braću i sestre. Tome dakle, kad promatramo, da ne puta vidimo, pa naša obitelj je to zapravo. I ono što je nama važno ovdje na zemlji, upravo to znati i razumjeti. Oče, ja bi se tako rado vratio tebi. Tada smrti više nema, prijatelji. Tada je smrt samo vlak kojim se voziš kući iz zatvora. Smrt je samo prostor u kojem ti konačno doživljavaš slobodu. Tada je smiješno govoriti o smrti. Jer nismo tako smiješni, ovdje smo u logoru, ovdje smo dakle u logoru smrti, u užas i mukama i tjeskobama. I ne damo se odavde, ne, ja bi još proživio makar 3 dana. Zašto, prijatelju? Dok si u logoru, nema ti života. A Isus ti dolazi i kaže, otvara ti vrata, ajde kući. Prema tome, ono što ja mogu u životu napraviti, to je upravo kod kuće. A to je kod Oca Nebeskoga. To je tamo gdje su braća i sestre zajedno sa Ocem Nebeskim. To je onaj koji mene stvorio, koji mene htio. I kao što znaš da tvoj otac i roditelji ne mogu drugačije mu se radovati tebi da dolaziš, ma tako se Otac Nebeski rado ćeš ti doći odavde k njemu. Zašto se tako bojite? Joj, oču pakao. Ma nažalost, pakao postoji, da. Ali pakao ne ideš ako ljubiš oca, ako voliš ići kući, ocu svome. Ma ocu svome, ne nikamo drugamo. Pa znaš da postoji čistilište, ali dobro, čim se pokaješ, napišeš oče, žao mi je. Ti si čist, otac odmah izvlači najbolje haljine, kao izgubljenom sinu i oblačite. Kaže, evo ti, uživaj, dođi. Tako da sama ta riječ, oče naš, već donosi neizrecivo puno. Jedan puta mi je jasno zapravo gdje ja živim. Mi stalno mislimo da je naš život ovdje na zemlji. Pa onda se brinemo, očevi nastoji napraviti kuću sinovima i tako dalje. A onda očevi umiru, a sinovi odlaze u neke druge gradove, kuće ostaju prazne, propadaju. Kako smo smiješni. I ono što najvažnije zapravo, to je biti s Ocem Nebeskim u vezi. Njemu pisati pismo, njemu slati SMS. Nazvat ga. I mail mu poslati. Kad ćemo naučiti zapravo da je Bog naš otac? I kad ćemo naučiti, poštovani slušatelji, da je Bog stvorio čovjeka na svoju sliku i priliku? Ne samo sliku, nego i priliku. I da je on slika Božja ne kao jedan čovjek, ne, nisi ti sam, nisi ta slika i prilika, nego kao trojstven čovjek, muško, žensko. I treća dijeta. Tad si sličan Bogu. I prema tome kad ti ljubiš svoju sestru, kad ljubiš svoga brata, muško, žensko, tad si Bogu sličan. Tad si njegov. I budući da si na Božju sliku prema tome, ti ne spadaš ovdje na zemlju. Zemlja nije tvoj dom. Tu si stranac. Pa malo poštovan slušatelj, pogled malo kroz prozor pa vidi. Ko za tebe mari? Nek sutra oboliš, niko ti neće doći. Svi će bježati od tebe da se ne zaraze. Kad umreš, svi će ti doći lijepo na sprovod i reći, eto tako, a šta možeš? I zaborave te. Pa kad mislim na genijalne ljude, na velike ljude zaista i kod nas u domovini ovdje u Hrvatskoj koji su umrli, ma nitko na njih ne misli. Nitko se ne pita. A u nebu radost. Zašto se ovdje niko ne pita? Jer to nije naša domovina, to nije naš dom, to nije naša obitelj, to nije moj život. Ovdje sam ja u logoru i tu moram izdržavati kaznu koja od Adama i Eve počela, o mojim grijesima se toliko nastavila. I hvala Bogu što smijem trpjeti da svoje grijehe okajem. Da kažem, Oče Nebeski, ne želim ne prestano biti čovjek koji ne spoznaje dobro i zlo. Hoću spoznati dobro, a ne zlo. Neću da moje tijelo ne prestano zarobljava moj duh i da ja činim zlo umjesto dobro. Ne.
Poštovani slušatelji, ako tako gledate, možete odmah vidjeti koliko samo u prvom članku Oče naša, samo Oče naš, koliko bogatstvo. I kad počnete još malo samo se prihvatiti te istine, pa reći, pa da, tamo je moja kuća. Ja ovdje nisam kod kuće. Tu možda imaš neki tjesan stan. Možda imaš i kućerinu, ali ti je prazna. Onda imaš puno novaca u banci, a šta ti vrijedi, kućeš s njima. Možda imaš ne znam što, šta ti vrijedi ako nisi s ocem u dobrim odnosima. Kada je čovjek u logoru, u zatvoru, kada je čovjek u bolnici, onda mu je najvažnije biti sa svojim obitelji, sa svojim ocem u vezi. Kad promislimo, ne samo da imamo oca, on je Bog, nego nam Isus dao i majku, evo ti majke. Majko, evo ti sina. Marija nam je majka, majka crkve, a ti i ja smo crkva. Prema to ona je naša majka. Prema imaš oca i majku. Oca koji je apsolutno biće, bitak, Bog. I majku koja je čovjek, tu žena naših dana, naših prolaza i naših cesta i puteva. Prekrasno. Evo, sama riječ, dakle, Oče naš, u nama budi toliko tih istina, toliko tih prekrasnih perspektiva i toliko tih vizija, da je to milina. Čim kažem Oče naš, ja znam, znam gdje je moja kuća. Ja znam kamo trebam ići. Ja znam ko mene čeka. Ja znam da ima neko ko na mene stalno misli. Ja znam da je otac moj, da je okupio cijelo čovječanstvo. Zamislite, svi koji ga zovu ocem, ma cijelo čovječanstvo je on okupio. Kaže, to su moja djeca. Zamislite, svako ima svoju kuću, svoj stan, uživa u očinskoj kući. I svi gledaju na tebe, joj, valjda ćeš izdržati. Pa valjda se nećeš dati prevariti od tijela i od lažih užitaka. Valjda ćeš ostati nama vjeran. Pa valjda ćeš se vratiti kući. Pa valjda nećeš biti čovjek koji se vraća iz zatvora i onda umjesto kući on odlazi krivo, upakao i ne znam kuda. Ne! U nebo. Koliko ljepote samo u prvom dijelu, poštovani slušatelji. Ali vi ćete koliko dalje bogatstvo to. Samo zamislimo, Isus je prvi izgovarao te riječi. Otac nebeski je njegov otac. On jedini kaže, oče moj. Idem ocu mome i ocu vašem. Dok mi smo kao cjelina jedno tijelo zapravo u Kristu, kaže Isus. I zato, dakle, kao cjelina smo mi jedno ocu nebeskom. Zato je on naš. Ne može niko nas reći, oče moj, samo Isus. Jer on je jedino Bog, apsolutni, trojstveni. A mi smo ljudi koje ujedinjuje upravo Duh Sveti u jedno, pa smo kao jedan čovjek svi zajedno. I zato Ocu nebesko možeš doći samo ako ljubiš sve te ljude koji dolaze k njemu. Ako imaš samilosti prema grešnicima, zlima, bolestima, hendikepiranima, umirućima, ako imaš samilosti prema tolikima koji trebaju od tebe dobru riječ, dobar pogled i slično, a onda si pravi čovjek. Evo, pokušajmo ostati uz ove misli, pa onda krenuti dalje za ljepotom i dubinom Isusove molitve.